Zdravo, zdravo, dragi moji. Veliki pozdrav za sve vas. Seher govori, opet si me spasio. Nije li čudno? Kad god se osjećam loše ili se suočim sa smrću, znam da si ti uvijek tu da me zaštitiš. Ali onaj koji čeka i boli me si ti. I kako se to može objasniti? Znaš li kako sam ti prvi put vjerovala? Sve je počelo kada si me izvukao iz groba. Kada sam se gušila pod zemlju, ti si bio taj koji mi uspio spasiti. Onda sam shvatila, čak i ako vrijeme stane, budući prepreke mom spašenju, ti ćeš ipak izaći kao pobjednik. Kada sam morala umrijeti od plina i kada sam se gušila u njemu, ti si prekinuo lance i opet me spasio. I u tom trenutku sam shvatila da ti mogu vjerovati u najtežim vremenima. I ništa se ne može ispriječiti između nas. Onda si se bacio pred metke bez treptanja, kada sam bila meta ja. I ne samo lanci, ni vlastiti smrt, ti nije mogla stati na put. Zato sam ti vjerovala kao vlastitom dahu. Ovo povjerenje je stvarno kao smrt ili život, jer je izgrađen korak po korak. A onda sam donijela odluku i sve odjednom bilo zaboravljeno. Samo da nisi sumnjao u mene. Veliki pozdrav.